Nas na jednom odmaralištu u ovoj zemlji mašte i snova i uređaja i šarijata bez muslimana. Da, naravno. Jeste, odjemo prema Novi Šatelo iz Cofingera. Pa evo, zastali smo na jednoj benzinskoj da se malo rehabilitujemo. I evo ovdje 21 franka, ovaj komad, jedno snime ovo ovdje, da se samo potpali, krehni. Eno dole malo manji deru snimi. Vidio onoga velikog, koliko je ono, ono se gode, za ono je kamina, za oni... E, 37 franaka, ona je 37 franaka i 90. Ona je nama veliki, jel? 37 franaka i 90. Evo ga, ne mora se vidjeti toaleta, će se sve ima, samo pare. Evo vam, ovdje su drva gotova, samo naramak drva, sve svezan. Ovo je vam isto za potpalo, vam onaj luč, što mi rekli. Sve ima, samo para, ali ovdje ima i para, ovdje se fino zarađiva, ovdje se fino živi, tako dalje. Ovdje se troši. Ja. Fino je vrijeme danas, ovdje uvijek ima i sunca i kiše, ovdje Allah pripušio sve blagodati Dunjaluka dao za ovu zaštićenu zonu švicarske zemlje, za čitav Dunjaluk. Eto, to je to.